Pokazat ću i čovjek kako se smrzava, znači na vjetar, star čovjek, nema stanice. Znači dok nam pale sred skrata, možda lajka preplati sad, pokazat ću sam kratku priču. Evo gledaj, čovjek sjedi tu star, brate, žalosno, nije on kriv. Cijeli život je čovjek radio, plaćao porez. I vidite, čeka stanice od busa. Vidite, čeka stanice od busa, vlak, ovaj je bus na Čulinečku. Evo, koliko je tužno i žalosno, evo majke. Neću snimat čovjeka osobno. Evo dokad, znači vjetar vani, a on čovjek jadan. Sjedi tu, čeka bus. Nema di sjedi. Znači, tužno je, majke. Ajde, cura, idemo. Znači, tužno, evo. Majke, evo sad ga snimam, nego neću da se vidi faca i to. Evo, tu ću sjest, čekat ga da ga ulovim. Jako tužno, gledaj. Star čovjek, brate. A on cijeli život radio, plaćao porez, plaćao sve. I pogledajte, majke ti. Cijeli život čovjek plaćao porez i nema stanice od busa. Vidio ono stanice gore. A nema busa, jate. Evo, tužno i žalosno, majke. Vani vjetar, a on, brate, smrzava se čovjek. Da li nije tužno to, jedan drugome si pomoć, a ne od moći. Evo. Ako nije to tužno, evo, i kiša ćeš malo. Znate kako ljudima koji čekaju bus, vlak i kiša padne onako, stvarno tužno, evo, tužno, ja ne mogu vjerovati. Tužno, evo vidite, vjetar sve ubijega vjetar, evo, iskreno, evo, vjetar puše, znači ubijega vjetar. Ne znam šta reći, kunim se, nema riječi, evo, kunim se. Ja da sam predsjednik, sve bi omogućio. Ali za dobro ljudi, ne za dobro gluposti. Samo za dobro ljudi. Pozdrav svima i želim od srca i sve najbolje. Ako možete neku peticiju napraviti, neku slogu da se napravimo, kompjuterski si možemo slogu napraviti. Jedan drugome da se javimo, da slogu napravimo. Znači, to se može napraviti u jedan dan sloga. Pozdrav svima od srca.